ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Kad se Majka Božja ukazala svetom Juanu Diegu u Meksiku prije gotovo 500 godina, došla je prvenstveno kao majka Božja i majka kršćana. Marija je rekla: slušaj i pusti da ti to podre u srce, dragi moj sine. Ne uznemiruj se niti se opterećuj tugom. Ne bojiš se bolesti, ni ljutne, tjeskobe, ni boli. Nisam li ovdje tvoja majka? Nisi li u mojoj sjeni, u mojoj zaštiti? Nisam li ja tvoj izvor života? Nisi li u naborima mog plašta? U zagriljaju moga naruča? Treba li ti još što? U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.